Pobjednim duhom, spremnim duhom, voljnim, podrži me i Bog nas podržava u teškim trenucima, se sjećamo da Bog bi s nama i uvijek bude s nama. I jednostavno se moramo još više znati, osloniti na Boga, na njegovu prisutnost, na njegovu utjehu, na njegovu radost, na njegovu snagu. I ovoj sljedećoj godini je naša molitva i želja da u svim planovima, na svakom području života, još više praktično se naučimo osloniti na Boga, osloniti na vodstvo, tražiti ga. I tak bi on pokazao još veću svoju dobrotu, moć, sposobnost, želju i proslavio se kroz svjedočanstvo, podizalo vjeru. Nekad bomo čuli nepogodne situacije, neke i u kršćanskim krugovima, ali kaže nemojte gubiti vjeru, neke stvari se moraju dogoditi, ali čvrsti budite u Gospodinu, u riječi, u vjeri s Gospodinom nastavite. Vjeran je on i istiniti. On je započeo dobro djelo s nama. I kakva god bila bura, oluja, nekad se mu i neke stvari dogodile, ne boš niti znao. Kaj mi se to događa? Smiri se pred Bogom i čekaj. On ima vlast. Ako si ga pozvao u svoj život i rekli smo, Isuse, izvedi ovu situaciju, ja ne znam kako dalje. I on će izvesti. On će izvesti. I ona misla koju sam još zadnju htio reći oko toj nepogodne situacije, kak je i za Isusa rekla, kaže tekst. Treba vi znoj od muke i depresije, jer znaš kada te čeka koja nevolja, koja patnja, koja fizička bol, koja duševna bol, ali veli, radovao se u tom trenutku, zbog radosti, zbog nagrade, jer je znao da poslije toga čeka veli u potomstvo, mnoštvo, se bo spasilo zbog tog dijela. I, znači, u svakoj trenutki možeš naći razlog za zahvalnost i za radost. I to je veli, i to je štit našoj duši i našoj vjeri. Zahvalnost, radost. Prva Petrova, taj tekst, Prva Petrova 4.13 o toj nepogodnoj još situaciji. Stvarno. Prva Petrova 4, vama da vas iskuša, naprotiv, kaže, radojte se što ste dionici u Kristovim patnjama, da se mognete radovati i veseliti u čas kad se objavi njegova slava. Blago vama ako vam se izruguju zbog Kristovog imena, jer tada duh slave, duh Božji počiva na vama. Nekad i taj dio, dok nam se neko ismijava ili nas ignorira zbog, ti hoćeš govoriti o Bogu, a naiđeš na neke poruge i veli, ne, znaš kaj, raduj se. I duh slave, duh blago vama, veli, još ti veli blago. Znači, nekad ti se izruge ili te izvređa, nekad su dobili pljuske i veli, blago tebi, kako to misliš blago tebi, ono. Veli, ali čekate nagrada, raduj se, jer tada duh slave, duh Boži počiva na vama. Duh slave. Slavimo te Isus. Znate, i stvarno nekad, znaš, tamo smo se kršćani družili svaki dan i prolazi, znaš. I stvarno, ja se znam nekad pitati, i ovu godinu sam se par put pitao, Bože, što mi se to događa, znaš. I ono, moraš jednostavno stati, znam da je Bog dobar i da bo sve izvelna, i da bo sve izvelna dobro. Nekad nije dobro kako se mi mislimo, ali znam da je on vjeran. Vjerovat ću tebi, malo ću više se približiti da li u molitvi u slavljanju, da bi ga bolje čuo. Znači, nekad ti samo treba jedna riječ utjeha ili smjera. Ja sam ja skrenuo krivo s puta, trebam Bože tvoju potvrdu. I onda baš zbilja nekad moram ugasiti neke stvari, maknuti se od nekih ljudi, da više posvetim Bogu vrijeme da čujem i da vidim na njegovom svjetlu. Znate, i zadnja misao. Slušajte pažljivo. Glavna misao za sljedeću godinu koja je meni na srcu. Pa bih želio podijeliti s vama. U šatoru sastanka, znate, u Starom Zavjetu imali su onaj šator sastanka, svetinju nad svetinjama i onaj prvi dio svetinja gdje su ulazili ljudi i služili. I taj šator nije imao prozora. Bilo je mračno, nije imalo vanjskog svjetla, i svijeta. Tam je taj prostor osvjetljival samo jedno svjetlo. A to je bilo svjetlo sa svječnjaka. Jel' tako? Samo, znači, da nije bilo svjetlo svječnjaka, oni unutra ne bi znali služiti Bogu, niti kaj rade, niti gdje kaj. Znači, njima je trebalo svjetlo. I taj prostor je osvjetljival svjetlo svječnjaka.
taj svećenik je simbol Duha Svetoga, jel tako se slažete? To nas pismo poučava. Da je taj, to svjetlo, taj svećenik simbol Duha Svetoga. I mi hodamo po svjetlu Duha Svetoga. Ne ono što mi vidimo na ovom svjetlu sunca dana, ono što vidimo iz svjetovne perspektive. Nama treba to svjetlo da nam Duh Sveti osvijetli, da vidimo pravu stvar, pravi put, pravi način. I moja misla je za ovu godinu da još više, Isuse naš dragi, da još više vidimo na tom svjetlu Duha Svetoga, prave situacije, pravo stanje u osobama, ono dobro u ljudima, prave odluke kad se pitamo koju odluku da donesemo, da nam one računice uđu, one stvari koje nam Duh Sveti osvijetli na njegovom svjetlu. Da donesemo prave odluke, prave izbore, da mu služimo po njegovom svjetlu, po njegovom duhu, u njegovoj snazi. Neka je naša molitva, evo upravo to za ovu godinu. Amen.